Gila Liberté svoju je cirkusku karijeru počeo na ulici. Svirao je harmoniku, hodao na štulama i gutao vatru. Trenutak koji mu je promijenio život dogodio se kada je doveo dotad nepoznatu cirkusku grupu iz Quebeca na gostovanje u Los Angeles. Uvjeren u uspjeh, svim članovima kupio je kartu samo u jednom smjeru, a rizik se isplatio kada su tu istu grupu pozvali u Las Vegas, gdje su postali svjetska atrakcija pod imenom Cirque du Soleil. Liberté je zbog svoje intuicije danas vrijedan čak 2,5 milijarde dolara. Intuicija se isplatila i Ivanu Šulogu, kojeg danas poznajemo kao kralja egzotičnog voća u Hrvatskoj. U Donjoj Bistri, malom mjestu pored Zaprešića, naišli smo na jednu pravu tropsku oazu. Ivan Šulog u ovaj se posao upustio 1996. godine kao prvi i jedini poljoprivrednik u Hrvatskoj sa specifičnom ponudom egzotičnih biljaka. Stavio sam sve novce na kocku kao student i posadili smo prve godine, jako je obilato rodilo, jako dobro i odlučili smo se da bi onda ipak krenuli s tim. Za razliku od europskih konkurenata, koji radi povećanja efikasnosti uvode strojeve, ovdje se sve obrađuje ručno, što smanjuje oštećenja. Ovo su robe koje su deficitarne na EU. U EU nisu definirane nikakvim kvotama. Mogu se raditi na malim parcelama za zastarjelom tehnologijom i visoko su dohodovne i radno intenzivne. I to je po meni ono velika prilika. Konstantnim ulaganjem u nove proizvodnje, obitelj Šulog uskoro i proširuje svoj asortiman. U Etnografskom muzeju održava se izložba na kojoj se može vidjeti što su to zlatne ruke i kako obrtničko umijeće može donijeti čistu ljepotu i radost. Naziv joj je Svijet igračaka. Izrada igračaka do danas se održala na području Hrvatskog Zagorja, a svoj život posvetio im je Josip Hrastović. Djeda je bio predsjednik kućne radinosti. Svi ovi šareni predmeti bili su ili će tek postati dio nečijeg djetinjstva, kao i vrijedan doprinos hrvatskoj tradiciji. Od mala, od djetinjstva skoro. Počeo sam od ovih skakaču, pa stoleki, stolčeke, pa zipke, pa prulice i tako svašta. Obrtnička tradicija uvrstila je drvene igračke na dvije prestižne liste. Onu hrvatsku na kojoj su zaštićena nematerijalna kulturna dobra, te na UNESCO-vu listu nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Zagrebačka banka s posebnim je zadovoljstvom sponzorove izložbe o maštovitoj ljepoti djetinjstva, ali i o vrijednosti obrtničkog umijeća. Sve vaše uspješne poduzetničke priče, bile one egzotične ili ne, možete poslati na našu mail adresu. Nikad ne znate koga možete inspirirati. Srdačan pozdrav do sutra!